Pa uvidjeli smo dosadašnjim dugim nizom godina kojim djelujemo da se informatičari bave samo informatičarima. Ostatak cijelog puka je na neki način izoliran od te informatičke naobrazbe ili je ta informatička naobrazba jako siromašna. U tom smislu smo ponudili jedan vid besplatne edukacije koji je ciljao prvenstveno na roditelje, a onda i na nastavnike djece u osnovnim i srednjim školama. Što se dešava? Hrvatska je u zadnjih par godina izgradila veliku infrastrukturu širokopojasnog interneta, ali sama edukacija nije pratila tu infrastrukturu, tako da se dešava da roditelji prvenstveno nemaju dovoljno informiranost, odnosno nemaju dovoljno znanje o prednostima i mogućnostima interneta. Slijedom toga dolazi do problema da roditelji u svom neznanju prave pogreške koje mogu utjecati na razvoj djeteta. Moramo priznati da je internet jedan od medija na kojem možete doznati puno informacija. Nažalost, dijete u svom razvoju nema možda taj neki korektivni faktor jako dobro izražen, tako da vjeruje većini informacija koje naiđe na internetu u svom pretraživanju. Dijete naiđe i na loše stvari, dakle neke stvari koje nisu prilagođene njegovom uzrastu. Tu govorimo i o seksualnom sadržaju, govorimo o pedofiliji, prvenstveno govorimo i o online kockanju koje je također problem, govorimo i mogućnosti nasilja, nasilja među djecom, nasilja između djece i odraslih osoba. Roditelj bi tu trebao biti taj koji bi trebao ukazati djetetu na takve vidove mogućih problema. Također možemo pričati i o problemima koji nastaju uslijed nezaštićenih osobnih informacija koje se nalaze na samom računalu kojim se dijete koristi, tako da dijete može u svom neznanju nekoj trećoj osobi predati podatke, odnosno dokumente koje su na neki način zaštićeni, odnosno sadrže neke privatne stvari koje se nalaze na samom računalu. Moramo educirati roditelje. Cijela jedna generacija je razlike između djeteta i roditelja i u toj generaciji pojavila se dosta velika disproporcija između znanja u djeteta koje već ima informatička neka znanja od početka škole, dok roditelja koji samu tehnologiju nisu poznali kao takvu i njima je to možda iz početka veliki bauk. Nama je bio cilj da i na neki način upoznamo što je to internet, kakve su mogućnosti interneta, koji su to problemi na koje može dijete naići pretražujući internet i da ih educiramo, da ih potaknemo da razmišljaju kako bi dijete zaštitili od takvih problema. Dakle, zašto govorimo o zaštiti računala, zaštiti djeteta i zaštiti cijele obitelji. Dakle, zaštiti podataka, zaštiti od raznoraznih uporabe softvera, te zaštiti od mogućih napadača koji se putem interneta prikazuju djeci. Cilj nam je bio prvenstveno orijentirati se prema roditeljima, dakle prema samoj obitelji, jer svi problemi, odnosno sve dobre stvari i sve loše stvari koje kreću iz ili dobrog znanja ili neznanja. Nama je bio cilj da to neznanje što više iskorijenimo u samoj obitelji. Način na koji smo to radili su bile besplatne edukacije što u našim učionicama, na našim lokacijama, što u mjestima diljem Hrvatske. Veliki je nesrazmjer između neznanja koje se nalazi u velikim mjestima gdje se mogućnost informacija i prijenosa znanja usmenim nekom predajom u velikim mjestima je puno bolja do mjesta gdje su recimo dosta manja sa par tisuća stanovnika gdje ne možete naići na neku kvalitetnu osobu koja vam može dati neka kvalitetna informatička znanja. U tom smislu smo išli i radili edukaciju i u Otočcu i u Daruvaru i niz manjih mjesta kako bismo na neki način iskorijenili nemir koji se pokazao roditeljima kada su čuli za sve vijesti i crnu kroniku gdje se počela djeca pojavljivati, a istovremeno im pokazali da internet nije bauk.